Predsjednik HDZ-a BiH i HNS-a BiH Dragan Čović komentirao je za naš dnevnik danas aktualna politička pitanja. Osvrnuo se na postavljanje spomenika na Vlašiću u čast haškog optuženika i generala armije Mehmeda Alagića te odnose unutar vlasti u Federaciji BiH. Nakon postavljanja spomenika u čast bivšem zapovjedniku 3. i 7. korpusa armije BiH Mehmedu Alagiću, predsjednik HDZ-a i HNS-a BiH ističe kako to najviše govori o bošnjačkoj politici. To bude samo jedan vrlo jasan pokazatelj vjerodostojnosti politika kad je u pitanju bošnjačka politika i politika Sarajeva u odnosu na vrijednosti, ono što mi zovemo domovinski rat, na što smo ponosni, i vrijednosti domovinskog rata. Zbog toga i štitimo taj domovinski rat i pravo svakog našeg branitelja, jesmo na njih ponosni, evo i ovdje smo se poklonili svakoj od tih žrtava. A svi oni koji su nastojali kroz vrijeme nazivati prostore u kojima smo mi vodili politiku i vodimo još uvijek politiku takozvanim, najbolji je primjer da pogledaju šta su oni napravili od onoga što je njihovo ratno nasljeđe. 300 područja gdje su bili pritvarani, zatvarani, predstavnici drugih naroda, dominantno ću kazati Hrvata kad su u pitanju Bošnjaci. Čović dodaje kako ovaj čin nije dobar za odnose Hrvata i Bošnjaka u središnjoj Bosni, ali da se treba okretati budućnosti. Neki koji pokušaju na taj način otrgnuti od zaborava one njihove vrijednosti, a nek samo nađu ratne slike i tog zapovjednika i oni koji su pratili i uljepšavali te slike sa bilo koje destinacije i svijeta gdje su dolazili i kakve su zločine radili po središnjoj Bosni. Mislim da je loša poruka za središnju Bosnu, tamo gdje su Hrvati kao jedan mali otok uspjeli očuvati sebe i svoj narod, a time očuvali ono što danas zovemo Bosnom i Hercegovinom. Ja sam uvjeren da to nije dobar put približavanja i jačanja naših odnosa, ali Bože moj, nek svako prebire sebe, svoju povijest, svoju savjest. Na nama je da prednjačimo, da predvodimo ove procese i dokazujemo ono što su promašaji oni koji drugi zagovaraju. Nakon što je ranije najavio intenziviranje rada vlasti na državnoj razini u jesenskim mjesecima, Čović je istaknuo kako je suradnja na federalnoj razini zadovoljavajuća, te da je o tome nedavno razgovarao i s Nerminom Nikšićem. Sastanak s predsjednikom SDP-a i predsjednikom vlade federacije je bio u kontekstu jednog kontinuiteta što radimo, što trebamo pripremati. U međuvremenu vidjeli ste, bila jedna telefonska sjednica vlade federacije upravo u tom dogovoru. Krajem kolovoza mjeseca imat ćemo opet okupljanje svih nositelja vlasti u federaciji, zastupničkog doma, doma naroda i vlade federacije. Ćemo napraviti plan za ta 3-4 mjeseca ispred nas, jer očekujemo da će 9. mjesec biti nešto usporeniji zbog aktivnosti lokalnih izbora. Mislim da s te strane možemo biti zadovoljni apsolutno i načinom kako komuniciramo, surađujemo, kako tražimo rješenja za probleme koje nismo usuglasili. I s te strane poželio bih da nastavimo tako. Najavio je kako će uskoro biti riješena i pitanja upravnog odbora federalne televizije te ravnatelja federalne uprave policije. Raspisan natječaj su recimo za neovisni odbor, privodi se kraju za televiziju federalnu. Raspisan natječaj, treba sad odabrati one koji će predvoditi upravna tijela, menadžment, uredništvo, tako da sve jedno po jedno rješavamo i lagano ostaje. Preduvjeti su bili da se promijene zakoni, da se donesu adekvatne odluke na zastupničkom domu, odnosno parlamentu federacije. Donešene su i sad to treba kadrovirati. Po završetku kampanje i lokalnih izbora Čović očekuje nastavak rada u provedbi reformi na europskom putu.